U ovotjednoj emisiji Zagreb u špiglu pogledajte. U Zagrebu obilježen nacionalni dan ambliopije. Položen kamen temeljac za međunarodnu školu na Bundeku. Završena rekonstrukcija tramvajske pruge u Maksimirskoj. Zahvaljujući pilot projektu Ambliopija u četverogodišnje djece grada Zagreba započetom 2011. godine u Zagrebu u kliničkoj bolnici Sveti Duh, Hrvatska je prva zemlja u svijetu koja ima nacionalni registar ranog otkrivanja slabovidnosti u djece. Kroz 3 godine u 60 gradskih vrtića i 11 privatnih mi smo pregledali ukupno 16.000 djece, pokazali da slabovidnosti ima 8,1%, i cijeli taj projekt, osim velike potpore i financiranja grada Zagreba, imao je dakle snažnu podršku cijelo vrijeme gradonačelnika grada Zagreba i gospođe zamjenice. Mislim da je izrazito važno da zapravo svako hrvatsko selo, svaki hrvatski grad i sva djeca koja u njima žive imaju priliku upravo u svojoj 4. godini života proći ovakav test kako bi se, evo čuli smo, kroz liječenje u 90% njih mogla ispraviti slabovidnost. Projekt je prerastao u nacionalni, pa je od 2015. probir na slabovidnost postao obvezatan. Preko 3000 četverogodišnjaka ima jedan od stupnjeva ambliopije, laički rečeno od najblažega do najdublje ambliopije. Ali kako se 90% njih može izliječiti ako se pravovremeno otkrije, a pravovremeno je upravo sa 4 godine, tada je testabilnost te djece 100%, a izlječivost do 7. godine života, do kada traje razvoj centra za vid u kori velikog mozga, tih 90% nam zapravo signalizira naš zadatak, a to je da napravimo screening i da pristupimo liječenju i da 90% njih u potpunosti izlječimo, a da i onih 10% značajno pomognemo. Osim na razini Zagreba, projekt cilja na svu 4-godišnju djecu u Hrvatskoj. Svih 40.000 hrvatske djece svake godine biti pregledani i njih otprilike 8% ili 3.500 biti primjereno liječeni, a to onda gledamo ovdje od docenta Jukća pa dalje u sve okuliste koji su nazočni ili nisu ovdje nazočni. Dakle, ovo je iskorak za hrvatsku djecu. I više puta sam rekao, Hrvatska je potrebita svega, nadasve Hrvatska treba djecu i nadasve za njih trebamo brinuti i njima dati, a nama drugima što bude. Utoliko je ovaj projekt više vrijedan, profesore, obvezu uzeti i ono kako narod kaže, djela ne riječ. Registar slabovidnosti službeno s radom počinje u utorak 12. rujna, a točni podaci, ovisno o odazivu, bit će dostupni za godinu dana. U osnovnoj školi Marije Jurić Zagorke učenici su dobili početkom rujna novu sportsku dvoranu, koja najviše služi za tjelesne aktivnosti. Osim dvorane, uređene su i svlačionice. U prostoru gdje se izvodi nastava, vidjeli ste isto tako, su sanirana 3 sanitarna čvora za učenike, jedan za učitelje u zbornici i hodnik, ovdje ste primijetili, vjerojatno hodnik od dvorane je isto tako sanirano, odnosno izmijenjene su sve ove stare dotrajale stijene. Najveći ponos djelatnicima i učenicima škole jest bazen kojeg imaju. Ovo je jedini bazen praktično koji u Hrvatskoj radi pri školi, odnosno gdje djeca imaju poduku plivanja. Za istočni dio grada, znači preko 30 škola tijekom godine dođe na naš bazen, na poduku i prođe negdje oko 1500 učenika. Budući da je škola jako stara, obnova je bila prijeko potrebna. Godišnje radimo negdje na 40-50 mjesta po školama, peglajući i dižući standard onoga što je dotrelo. Ova škola je napravljena, koliko se ne varam, 53 godine. Da, 53 godine. I uvijek nešto ode. Možda će nova dvorana i biti poticaj da se mladi bave što više sportom, jer je tjelesna aktivnost vrlo važna kod mladih osoba. Međunarodna američka škola u Zagrebu, osnovana 1966. godine za potrebe američke zajednice, napokon dobiva vlastiti prostor. Kamen temeljac za gradnju škole u kojoj će se obrazovati 480 učenika položen je na mjestu bivšeg bejzbol igrališta na Središću, nasuprot parka Bundek. Škola trenutačno djeluje u Očerskoj ulici, a dosad je 6 puta mijenjala lokacije, tražeći primjereni objekt jer svake godine raste broj upisanih učenika. Škola je otvorena svima, trenutno imamo 36 nacionalnosti,
od toga je 30% hrvatskih učenika. Također dajemo stipendije za hrvatske učenike koji su u osmom razredu osnovne škole, znači pratimo ih stipendijom tijekom srednjoškolskog obrazovanja. Natječaj obično je u februaru i uvijek dajemo 8 stipendija isključivo hrvatskim učenicima. Školu u ovom trenutku pohađa 271 učenik, a trajanje škole je 12 godina jer objedinjuje osnovnu i srednju školu. Ja sam do 4. razreda išao u osnovnu školu Vladimira Nazora na Jedanovcu. Nakon 4. sam se prebacio u ovu školu. Mogu vam reći, prekrasna škola, stvarno prekrasna škola, prekrasni ljudi, administracija nam je odlična. Stvarno se trude da nam daju prilike i nove sisteme učenja i stvarno razlika između prijašnje škole i ove škole je jednostavno različiti ljudi koji dolaze u našu školu. Nakon završetka gradnje škole iduće ljeto, počet će gradnja hrvatskog vrtića i osnovne škole. Ovdje na igralištu bejzbola, kojega ćemo do 1. travnja preseliti na Jarun, nikne američka škola. Mi projektiramo preko ograde na 20.000 kvadrata školu, hrvatsku školu i hrvatski, zagrebačku školu i zagrebački vrtić, tako da ćemo mi početi sa radovima iduće godine u ljeto kada američka škola se bude završavala. Radimo ovdje svojevrsni mali kampus obrazovne izvrsnosti. Početak radova uznemirio je stanovnike ulice Brune Bušića koji se žale jer su izgubili parkiralište. Nećemo mi parkirališta mjesta nikome uzimati, a dok se gradi bit će malo problema jedna i druga škola, a kad se napravi onda će to ljudi zaboraviti. Predstavnice kluba žena liječenih od raka dojke te predstavnici Hrvatske lige za rak susreli su se s predsjednikom Gradske skupštine Andrijom Mikulićem kako bi ga obavijestili o zajedničkim projektima obaju udruga te zamolili za podršku. 18. humanitarna akcija Terifox Run i druženje s ciljem osvješćivanja o svim vrstama raka bit će održana 24. rujna na jezeru Jarun. Dodijelimo ga Institutu Ruđer Bošković za znanstveno istraživanje raka. Svi tada imamo majice koje ćemo moći kupiti tog dana, ali obično se dogodi da te majice planu, odu, pa me onda neki zovu, joj, nismo kupili, nismo mogli doći do te majice sa likom Terija Foxa, pa ćemo 16. u Bogovićevoj imati štandove gdje ćemo humanitarno prodavati za jednu simboličnu cijenu te majice. 6 dana nakon utrke, 30. rujna, bit će održana akcija Dan dojki i Bra Day na Preradovićevom trgu. To je javno zdravstvena kampanja, edukativna, kojom želimo poučiti žene kako rano otkriti rak dojke, a i ne samo to, da imaju mogućnost rekonstrukcije ako je dojka uklonjena zbog raka. Humanitarna šetnja na Dan ružičaste vrpce bit će održana 7. listopada, kada će predstavnici Lige za rak i kluba žena liječenih od raka dojke hodati od Hrvatskog narodnog kazališta do Preradovićeva trga. Zašto su ti dani jako važni? Zašto je 10. mjesec posvećen prevenciji raka dojke? Zato što je, nažalost, rak dojke u Hrvatskoj na visokom prvom mjestu, jer 90 žena, nažalost, svakoga mjeseca umre od raka dojke u Hrvatskoj. Dan zdravih dojki bit će održan 15. listopada, dok je cijeli studeni posvećen prevenciji karcinoma prostate, zloćudnog tumora koji uzrokuje veliki postotak smrtnosti kod muškaraca. Kao najave budućih događanja, udruge najavljuju akciju borbe protiv karcinoma maternice koji se u siječnju održava kao Dan mimoza, dok je ožujak mjesec u kojem će biti održan Dan narcisa. Ono što ja uvijek podržavam i podržavat ću, to je kad čovjek sebe daje za druga. Nema veće radosti i sreće, nego vidjeli ste, ovo su žene koje su prošle određeni stadij bolesti. Hvala Bogu, zdrave su i sad to svoje iskustvo, koje sigurno nije bilo jednostavno, prenose na žene kojima je to potrebito. Kako bi na što bolji način vodio grad, ako ga birači na izborima izaberu za gradonačelnika Priznana, Shakir Totaj odlučio je savjete potražiti od dugogodišnjeg gradonačelnika Zagreba, Milana Bandića. Kako se vodi gradom, kako se rukovodi gradom, i o tome smo razgovarali, za unapređenje naše saradnje, unapređenje sporta, kulture, biznisa i svega toga. Kako je trenutno stanje u U Priznanu stanje nije loše, međutim tu postoji veliki izbor, velika mogućnost, veliki prostor za unapređenje tih stvari, tako da mi radimo na tome u nalaženju novih načina
kako ćemo to podići na višoj razini. Konkretno Zagreba možemo naučiti kako jedan načelnik može da izdrži toliko godina i toliko mandata i da bude uspješan i da pobeđuje na izborima. To znači da tu postoji jedan određeni kvalitet koji drugi možda i nemaju ili će ga teško dostići. Zadovoljstvo budućom suradnjom i željom za učenjem novih vještina u rukovođenju gradom je obostrano. Evo, meni je drago da nas je danas delegacija iz grada Prizrena posjetila. Ovo je nakon grada Prištine, drugi grad sa Kosova s kojim se nadam imati uspješnu suradnju. O detaljima neke buduće suradnje danas se nije razgovaralo. Pretpostavljam da će biti suradnja sigurno na području kulture kao prvi vid suradnje. Inače, grad Zagreb ima puno iskustva s ovakvom vrstom suradnje. Pa imamo 43 grada prijatelja, uska suradnja je sa 10 do 15 gradova. I najčešće na području kulture? Je, to je uvijek prvi vid suradnje. Nakon toga što možemo... Gospodarstvo, komunalni poslovi, ali kultura je uvijek prva. Iz Prizrena se nadaju kako će i oni postati dio prijateljske obitelji gradova koji surađuju s Hrvatskom metropolom. Svaki život i minuta su važni, pogotovo kad se radi o iznenadnoj srčanoj smrti. Danas ste svjedočili da se pridružila i podružnica Zagreb Parkinga i posebno obučila zaposlenike grada Parkinga, što ste danas vidjeli, i koji su pokazali kako mogu u tim prvim sekundama, kada je najvažnije uistinu pružiti adekvatnu i stručnu pomoć, čekajući onda uz pomoć defibrilatora dolazak hitnih službi, koji su također bili prisutni na ovoj današnjoj simulaciji. Zagreb Parking će nastaviti s edukacijom kontrolora kako bi oni mogli pomagati građanima. Znamo da defibrilatori mogu spasiti život naših građana. U tu svrhu mi smo za sada postavili dva defibrilatora. Jedan je u javnoj garaži Tuškanac, jedan je ovdje u javnoj garaži Kvaternikov trg, gdje je velika fluktuacija ljudi. Nastavit ćemo i dalje postavljati defibrilatore u svih 8 javnih garaža. U tu svrhu smo i educirali naše djelatnike, to jest naše kontrolore, da mogu priskočiti u pomoć našim građanima ukoliko primijete da je netko zarobljen u svom autu ili da ima nekakvih problema. Glavni cilj uporabe defibrilatora je podizanje učinkovitosti preživljavanja ugroženih osoba. Zagrebački holding se jasno u okviru svog društveno odgovornog ponašanja priklonio projektu koje grad Zagreb inicira još 2011. godine u smislu postavljanja defibrilatora, a sve sa ciljem podizanja učinkovitosti preživljavanja ugroženih osoba. Kod srčanog udara postotak preživljavanja je između 60 i 70%. U slučaju da prva osoba koja je došla do onesrećenog nije obavila posao, onda je taj postotak znatno manji. Prvo provjerite da li vam je mjesto sigurno, pristupite onesrećenoj osobi, provjerite svijest. Ako osoba je bez svijesti, morate otvoriti dišni put, provjeriti disanje kroz 10 sekundi. Ukoliko osoba ne diše, odmah se poziva hitna medicinska pomoć i ako je laik educiran, traži gdje je dostupan automatski vanjski defibrilator i započinje se sa temeljnim postupcima oživljavanja, odnosno vanjskom masažom i umjetnim disanjem, dok ne dođe automatski vanjski defibrilator. Onda se spoji, kako ste vidjeli na demonstraciji, i ukoliko je za isporuku šoka, šok će biti isporučen. I to rezultira vrlo visokim preživljenjem. Naime, defibrilatori bilježe srčani ritam i određuju je li potreban električni šok, te daju upute na hrvatskom jeziku za postupak defibrilacije. U proteklih godinu i pol dana uporaba defibrilatora spasila je ukupno 4 osobe na području grada Zagreba. Napokon su završili tromjesečni radovi na obnovi tramvajske pruge u Maksimirskoj, započeti 15. svibnja. Obnovljeno je 2600 metara tračnica u oba smjera od Kvaternikova trga do Bukovačke. Pruga je zadnji put rekonstruirana 2001. godine. Naravno da je bilo nužno, što našim sugrađanima omogućuje kvalitetniji prijevoz i našim vozilima, a i njihovim osobnim vozilima u ovom dijelu grada. Vrijednost radova je cirka 20 milijuna kuna. Radovi su počeli 15.5. trajali su do danas, budući da su svi radovi na ovoj pruzi, odnosno dionici, rađeni pod
prometom, znači i tramvajskim i automobilskim, budući da nam je remiza u Dubravi, znači nismo mogli imati obustave prometa. Ovo ljeto Zagreb je bio poprište radova na obnovi tramvajskih tračnica. Obnovljene su dionice Mihaljevac dolje, Jurišićeva, raskriže Savske, Vodnikove i Jukićeve, Frankopanska te Maksimirska. Cijena ukupnih radova obnove tračnica je 65 milijuna kuna. Tam je Ilica, znači od Trga bana Jelačića do Črnomerca, tako da u biti još se rade projekcije, znači gdje je najnužnije. Isto kao što je ove godine utrošeno tih 65 milijuna kuna, imamo potpisan okvirni sporazum na 2 godine, ostalo je još cirka 70 milijuna kuna, znači u okviru tih 70 milijuna kuna projekcija je za nove pruge, odnosno rekonstrukcije postojećih pruga. Svake godine ZET za sitne popravke puknuće tračnica izdvaja 10 milijuna kuna, a završetkom radova u Maksimirskoj zadovoljni su predstavnici građana u Vijeću gradske četvrti. Kada je riječ konkretno ovdje o izmjeni tračnica u Maksimirskoj, mogu istaknuti da smo mi u protekle 2 godine dobili sigurno 20 zahtjeva stanara Maksimirske ulice, a pogotovo na relaciji od Kvaternikovog trga do Jordanovca, gdje su tražili ovoga da se promijene tračnice. I ako se ne varam, ja mislim da je u više navrata ZET popravljao ovoga, imao dosta intervencija upravo na tom dijelu. Evo, drago mi je da je grad izdvojio financijska sredstva. Promet Maksimirskom cestom napokon je prohodan i više neće biti zastoja i gužvi zbog radova na obnovi ove dionice. Reprezentacija učenika 15. 5. 1. gimnazije Tehničke škole Ruđera Boškovića te Prirodoslovne škole Vladimira Preloga zaista se ima čime pohvaliti. Učenici su se u Zagreb vratili sa 7 medalja osvojenih na 2. međunarodnoj olimpijadi Metropola u Moskvi. Djeca, tim cijeli ostavio jako dobar dojam. Vratili smo se sa 7 medalja ukupno, jednom zlatnom medaljom iz informatike i jednom brončanom iz informatike, srebrnom i brončanom medaljom iz fizike, 2 brončane medalje iz kemije i brončanom medaljom iz matematike. Dobili smo još i 2 pehara za zasluge, to je za timski uspjeh 3. mjesto u ukupnom broju bodova, dakle svih natjecatelja, i 1 pehar za uspjeh 10. mjesto i među 10 najboljih gradova u takozvanom blitz testu, dakle općenitog znanja i sve 4 discipline. Zagreb se kao metropola postavio tamo među 10-15 najboljih gradova koji su sudjelovali, a sudjelovalo je 36 gradova iz 26 država, tako da smo jako ponosni na ovaj rezultat. Osim što su bili sjajni u natjecanju, mentori su ponosni na ekipu i iz drugih razloga. Oni su bili za ponos u svakom pogledu, što je možda još važnije, od načina druženja, komuniciranja, kulture i svega onog ostalog. I to sam neizmjerno ponosan na njih. Ja bih sam dodao da su napravili jedan problem. A taj problem je što su digli ljestvicu previše. Jer prvi put kad negdje odeš i od 8 učenika osvojiš 7 medalja, onda je jako teško drugi put biti bolji od toga. Filip Marijanović iz 15. gimnazije, osvajač srebra u fizici, ove godine bit će sudionik 4 svjetskih olimpijada znanja. To je zaista izuzetan rezultat i takve mlade ljude trebamo ne samo čuvati, nego podržavati u svakom mogućem pogledu. Osim elitnih zagrebačkih gimnazija te prirodoslovne škole, jedina strukovna škola koja je iznjedrila reprezentativce jest Tehnička škola Ruđera Boškovića. Mislim da je važno da gradonačelnik zna koje su to najbolje škole u gradu Zagrebu, ja vjerujem da zna, i da će se naći možda malo i sredstava za opremu u školama u području koja su nama bitna. Za Ruđer je to svakako područje računalstva, elektrotehnike, mehatronike, optike, a gimnazije svaka ima svoje specifičnosti. Grad Zagreb platio je put sudionicima olimpijade te dnevnice mentorima, dok je učenicima gradonačelnik obećao financijsku potporu. Zbog odličnog rezultata Zagreb je pozvan na iduću olimpijadu Metropola u rujnu 2018. godine. Osnovna škola Gustava Krkleca je škola koja je dobila poligon, gdje će učenice i ostali posjetitelji moći više naučiti o prometu, znakovima, te kako sudjelovati na ispravan način u prometu, a da se ne ugroze ostali sudionici. Poligon je izvrstan, evo čekamo još da bi bio još bolji, još ljepši i zelenilo koje će se posaditi sada u 10. mjesecu.
Djeca su presretna, ovo je stvarno jedna velika nagrada za njihov trud i rad. Koliko vidim da su i ostali stanovnici naselja vrlo zadovoljni poligonom, obzirom da se svako veče, svako poslijepodne i velik broj djece i stanovnika okuplja ovdje i da koriste taj poligon. Ovaj je poligon rezultat zajedničkog rada grada Zagreba, HK i policije te prometnih jedinica osnovnih škola. To je u stvari drugi poligon u funkciji. Prvi je onaj koji imamo na Folegovićevom i na kojem su se do sad održavala sve ove godine natjecanja. Škola je poznata po tome što dugi niz godina na zanimljiv način educira djecu. Da, mi to godinama radimo. I projekt školskih prometnih jedinica koji se provodi u gradu Zagrebu već 20-ak godina je jedan od najboljih načina preventivnog djelovanja u prometu. Cilj nam je da se sve škole uključe u gradu Zagrebu. Sada je uključeno oko 30 škola. Isto tako, jedan od ciljeva je da se projekt proširi i u cijeloj našoj zemlji. Mi ćemo ga naravno koristiti od idućega tjedna za ovu redovnu nastavu. Naravno od prvog razreda već djeca uče o sigurnosti u prometu. Za vježbu za naše školske prometne jedinice, a vjerujem da će se na njemu održavati i natjecanja. Učenici su zadovoljni poligonom jer već imaju školsku prometnu jedinicu. Reguliram promet na raskršću. Naša ekipa se sastoji od 3 učenika koje su odabrana za taj određeni dan i mi ujutro stojimo da bi druga djeca mogla proći kroz raskršće sigurno. Bilo bi lijepo da i drugi učenici iskoriste ovu priliku da nauče nešto, kao i što smo mi ovih prosljednjih par godina. Sigurno će roditelji dolaziti ispred škole i sa svojom djecom prolaziti poligonom te ponavljati prometne znakove kako bi djeca putem do škole ili nekog drugog odredišta znala sigurno doći koristeći prometnice i znakove. Štrukle, purica s mlincima, gibanica i domaće vino. Sve to Zagrepčani mogu kušati na još jednoj manifestaciji 100% Zagorsko, na kojoj se Krapinsko-Zagorska županija promovira kao poželjna turistička destinacija, bogate kulturne baštine i enogastronomske ponude. Da ovdje dođu ne samo ljudi koji imaju korijene ili familijarno vezani sa Zagorjem kao ja, nego svi ljudi dobre volje da probaju ove delicije zagorske. Osmi put po redu, preko 120 izlagača, reče prijatelj Kolar, preko 300 izvođača i 105% Zagorsko. Više od 300 izlagača na manifestaciji će predstaviti Hrvatsko Zagorje kroz kulturni program. Naša najveća manifestacija koju mi organiziramo 100% Zagorsko u Zagrebu, to je toliko dobro sjelo ljudima da smo to počeli širiti po čitavoj Hrvatskoj, pa imamo 100% Zagorsko u Rijeci, imamo 100% Zagorsko u Vukovaru, ali u Vukovaru na jedan drugačiji način organizirano i sljedeće godine selimo u Pulu. Međutim, Zagreb kao glavni grad Hrvatske, Zagreb koji je jednostavno vezan na dnevnoj razini sa Krapinsko-zagorskom županijom i prema ljudima našima koji dolaze u Zagreb na posao i našoj djeci koji ovdje studiraju i naravno Zagrepčanka i Zagrepčanima koji su najbolji i najbrojniji gosti u Krapinsko-zagorskoj županiji. Ponuda je doista raznovrsna, od poznatih specijaliteta Krapinsko-zagorske županije do suvenira. To je poseban običaj izrade cvjetnih ukrasa kinč. Sve više ljudi, ali i udruga, prepoznaje umijeće izrade tradicionalnog božićnog nakita kinča. Pokrenula sam projekt prije 2 godine pod nazivom Rože i rožice kinč nek dari denes, koji radi na promociji te naše kulturne baštine, našeg dobra. Naime, to je na listi Ministarstva kulture Republike Hrvatske kao umijeća. Imam velikih planova, za sada velikog uspjeha, jer ovo je nešto što se radilo i što se radi dan danas. Ljudi to prepoznaju, ljudi to cijene ponovno. Među tradicijskim zagorskim proizvodima su i prirodni sirupi i voćni džemovi. Evo, mi smo mladi OPG, prvenstveno imamo ekstra džem od malina, imamo miješani džem od bobice, bazge, maline i jabuke, imamo sirupe od bazge, sirupe od krušaka, od vrlo rijetke kruške koja je u sjeverozapadnom dijelu Hrvatske, kruška tepka. Imamo sirup od maline. Što mislite o ovakvoj manifestaciji? Jeste li prvi puta? Evo, mi smo već drugi puta ovdje i ovo je
velika promocija za nas u Zagorju i samim time možemo se promovirati, dolazimo na tržište koje je u Zagrebu dosta veliko. Na manifestaciji koja se 8. put organizira u Zagrebu sudjeluje 120 izlagača koji predstavljaju zvukove i mirise zagorske tradicije. Poljoprivredne proizvode uzgojene na tradicijski način kao i proizvode starih obrta Krapinsko-Zagorske županije.